What's going on, Limitless family? Welcome, Dobar everybody. dan Good to have svima you iz here naše Limitless today. obitelji. Jako nam je We drago have da ste some danas great ovdje s news nama. for Imamo all of you ogromne, who have važne vijesti participated za sve in vas koji ste blockchain sport. We have sudjelovali some u great blockchain updates sport. today, Imamo velika and iznenađenja we're excited. We'll be i making a novosti big danas. Zaista announcement over smo the next uzbuđeni few jer days as ćemo well u to the narednih whole nekoliko community. dana cijeloj It's great zajednici to have najaviti everybody with us. Our naše Edward Ilya, good to see you guys. Our novosti. Tom Andre, great to Tom have je both of you ovdje, guys here. Andrej. Dimitri will be joining us shortly Dimitrić nam se also. uskoro So, isto tako good morning, good pridružiti. afternoon, good evening, Dobar guys. dan, dobrodošli, dobar Hey, večer, dobro Jeremy. jutro. Morning. Hey, Hey, guys. morning, good afternoon, Jeremy. good evening to everyone. Dobar večer svima, dobar dan. Yeah, I think we cover the whole globe today. Mislim da smo We danas cover the okupili globe cijeli and globus. like literally the whole globe. Exactly. We're missing Baš one. tako. That's worldwide. Yep. Well, We missing Dmitri, right? Nedostaje Yeah, nam u I ovom just wanted to trenutku mention that. Dimitri. Okay. Upravo sam ga nazvao, Yeah, rekao because je da he će will be se sharing spojiti very uskoro. important part. But In his truly, we corner. have something amazing, something exciting Well, that siguran is sam da imamo zaista important. uzbudljive i važne Hopefully, novosti you za call your vas. friends who's participated Evo, in blockchain sports and join right now možete with the better i information. pozvati vaše Our prijatelje team will koji su share right sudjelovali u now blockchain is sportsu. gonna Podijelite be s njima link jer su make sure novosti that your koje ćemo seat's podijeliti properly s vama so that you don't zaista fall važne. the seats. Neka se Hey guys. spoje da nam se pridruže evo na ovom All right, yeah, webinaru. Dimitri, let me make you co-host, brother, so you can open Dimitri. video. All right, what's exciting? Well, I know Ilya, you, why don't we start off here Ilija, because evo. you took a trip to the Znamo da blockchain je sports Ilija office, bio u one of their Blockchain offices, Sports which is in ofisu, jednom Minsk. od naših ureda And u man, you Minsku. were blown away I by what you ako saw mogu there. So reći, why don't we evo, start off zaista si there bio where we iznenađen got sa onim što si some vidio tamo. amazing things happening with Zaista se blockchain sports that, dešavaju you know, fantastične stvari sa one of blockchain the funnest sportsom. things in Jedna everything od we do as a project najzanimljivijih is je da sve ono watching što the winds, činimo right? je Because da zapravo you pazimo na step out, you vjetar. believe in a vision, we as a Kad vjerujete u community neku get viziju behind kao that vision, zajednica, and then you come on izgradite this journey zajednicu together. i And this zajedno is one of idete those na to projects that just putovanje. I to je jedan continues od to onih projekata execute and koji deliver nastavlja sa even bigger and better years time dijeljenjem and time i again. But Ilya, let's go to you proizvodnjom first. You vrijednosti were out there svakoga at puta. the blockchain sports office in Minsk, and you got to see firsthand Evo, a lot of the ti action si that's iz prve happening. Yeah, so ruke let's start vidio here. sve ono što se Yeah, dešava u Jeremy, našem this is uredu u actually what I wanted to Minsku. share, actually, because, you know, I've just been To je there upravo ono što looking sam htio out on the podijeliti s space. vama. We just Bio recently got sam in Minsk, tamo. right? So, like yesterday, right? So Evo. time goes very fast. It was actually Još probably 10 uvijek, days ago, evo, maybe da 7 days je ago. vrijeme prošlo tako So, brzo, činilo yes, mi I took se this kao flight da se from to Dubai and dogodilo I went jučer, to a zapravo Minsk, prošlo je već 7 a dana. very beautiful Da, iz city, very clean Dubaja city, sam išao u you know, Minsk, the nisam nikada offices prije bio u Minsku, start to zaista cross out of predivan, schedule. I lijep, know čist grad we wanted to i go badly so many times, but it's very difficult to find time, right, for all of htjeli us to smo ići travel u there Minsk već because we're so toliko busy, you puta know, i doing uvijek multiple je bilo things. So, teško dogovoriti se da I decided svi troje to idemo just rest. zajedno. I had Dakle, like odlučio extra sam, days, a couple imao days. sam So I nekoliko decided to take dana this flight slobodno, just to pa see sam the offices. odlučio And I was otići Jeremy, i like you said, posjetiti naše I was urede. blown away Dakle, in a good kao way, što right? sam rekao, Because first of all, zaista I've seen sam everything, ostao bez like connections. riječi. Sve ono I što sam felt vidio very good je vibes in the office. ogromna aktivnost, You know, osjetio sam people tu working well, great. dinamiku u We never tried to uredu, say dobru Lazar 30 years energiju, old, right? I ljudi feel koji tamo the rade average is su 28, zaista 29, as far as I remember. fantastični. 29. In the company, the average rate is 29. Yeah, 29. Okay, yeah. So people, Jeremy, people are Dakle, very active. Like everybody was very, you know, ljudi su jako sometimes you come to proaktivni. corporate offices and people just sitting Evo, back, you know, lazy, don't do nekad anything. So dođete it was tamo complete opposite, right? So u everybody neke was very urede busy i with what they are pogledate doing. ljude koji sjede The svojim offices, so foteljama i biggest rade thing that nešto I na found is, kompjuteru. I A believe it's zapravo probably taj still ured u 1500 Minsku je toliko people in all the živahan, offices. So imamo it's a huge, huge number. Right? So I was just able to imamo see jako some of those. veliki So ured, we have seen upoznao sam some, neke od I've seen naših some ljudi, teams. bilo je tamo oko The team 1500 of Dima, ljudi.
Upoznao sam Dima je bio tamo, njegov tim, pogledali smo VR naočale i neke druge tehnologije i poslikao sam dosta fotografija, ali nije mi bilo dozvoljeno da u nekim prostorima naravno slikam ono što se dešava, zato što su to još uvijek top secret informacije i rezervirane fotografije za nešto kasnije. Posjetili smo i mjesto gdje će se preseliti ti uredi uskoro u jedan novu zgradu, zato što se kompanija, naravno kompanija raste i trebat će nam malo veći uredi. I to je zapravo vrlo dobro što blockchain outsource sav razvoj toj kompaniji, zato što ured na taj način izgleda vrlo profesionalno. Jednom kad to vidite vlastitim očima, ostaje zaista drugačiji utisak. Bili smo u Phuketu, u Brazilu, Dubaju, ali evo, uvijek je lijepo imati. Evo, ako neko bude želio otići, posjetiti, možemo organizirati posjetu našim uredima u Minsku. Bilo je zaista uzbudljivo. Nisam, evo, napravio nikakve profesionalne fotografije kako bih podijelio ovdje s vama. Imam neke privatne i tako. How many you mentioned something to me when you were there. Spomenuo How si kad many si bio tamo floors is the koliko blockchain katova? sports on? Oh, yeah, that was Koliko amazing, of course. katova So zauzima blockchain the sports? main building is U like glavnoj it's really zgradi, very beautiful, I would say, building, glavna zgrada je standalone building, zaista like predivna. in the middle of the city, not far from the city, Samostalna right? So I think it's 25 zgrada stories building. u And I believe, centru grada od 25 Artem, correct katova. me if I'm wrong, like 12 I floors, Artem because mi I je haven't been rekao da, everywhere, but 12 nisam floors bio was svugdje, ali quite Artem mi je impressive. rekao da 12 So katova I've pripada been probably blockchain four or sportsu. five of those floors, maybe six, like floors, Dakle, major floors. It's massive. It's just massive. It's, to je it's like, zaista how massive people fantastično. ever. It's like, Stotine it's like ljudi, when we do stotine event, ljudi. like 1,000 people event, we Poput give a venue. So kada, imagine poput like onih 50 situacija people kada putting on the radimo building. This is what you naše do in događanja, an IT evente, evo, company sve one looking ljude koji for dolaze project for blockchain. na naše evente, kao da zatvorimo tu jednu zgradu da svi That's rade like za really big. blockchain sports. Well, I'm Zaista gonna have to try. fantastično. Hey, what's awesome about today's call is, Ono što you know, je this odlično na one of ovom the most današnjem unique things about this webinaru, project is that da it's je this jedna od combination jedinstvenih stvari ovog of projekta, da se digital tu radi o blockchain with kombinaciji Atleta digitalnog and Atla coin and the real blockchaina, world business. atlete Yeah, the i guy's gonna share coina some i announcements with stvarnog you svijeta. today, I s vama but ćemo danas we are podijeliti neke hitting like all informacije, zato cylinders right now. što There are some sad, amazing evo, news and radimo updates na that guys have shared 360 today about stupnjeva. the real world Podijelit ćemo business, s vama neke partnerships that are informacije o happening, partnerstvima u stvarnom technologies that they svijetu, developed and sa being invested tehnologijama into koje by major razvijaju players out there in the global i s arena partnerstvima koje and sklapamo multiple, sa multiple nekim projects. vrlo važnim And at the same time, huge subjektima traction istovremeno. happening right now Ono što with se the Atleta bitno blockchain dogodilo and sa Atla Atleta coin. blockchainom i sa They're Atla preparing coinima, to go koji live in the pripremaju da mainnet idu u and živo public na listing, mainnet and so i much traction happening right jako now puno on toga the se digital dešava u side, ovom and the two trenutku i really sa empower digitalne each other. strane. So, I guys, te this is dvije a hard strane jedna project. It's going to drugu be a massive podržavaju i win for the guraju entire naprijed. community. I to će biti zaista Congratulations, vjetar u leđa everyone who cijeloj našoj had the zajednici. Prema opportunity to tome želim se participate zahvaliti, in the čestitati Founders svima Pack. vama što ste What a sudjelovali u big founder win paketima, for all of u you that's osnivačkim coming this paketima year. And i we're just doći excited. će za So, sve vas ove Edward, anything godine else you want to lijepe say before we pozitivne turn it over novosti. to these Eduard, guys? želiš li nešto reći prije nego dajemo Well, mikrofon let's, ostalima? you know, the news we're going to share right now, it reminds me of a Novost quote by koju Henry Ford that says želim something like, if podijeliti s everybody vama, is moving podsjeća forward me together na citat Henrya Forda, and koji kaže: ako se svi želimo kretati zajedno u knowing the istom news, smjeru, knowing what is going on right now, right? ako svi želimo znati što se dešava u So if everyone trenutku moves forward i together, ako svi then the zajedno success takes us idemo all. naprijed, And with uspjeh the će sam news that doći. blockchain sports will share with us right now, Blockchain sports će you will podijeliti danas see s nama neke novosti, vidjet ćete how we're moving forward together, kako basically. And zajedno idemo u energy istom cannot smjeru.
not have a success with moving I forward together, which is uspeh je that both is neizbježan. really true. Nemoguće je ne So postići uspjeh common kada sense, su let's ovo just move pretpostavke. forward. I love it. All right, Volim, Artem, we're evo, going to throw drago it mi over je to to, you volim ovu and tvoju let you guys take over the misao. call from here, and Evo, želim da ti let's rock dalje and roll. mikrofon. Thanks, Evo, Jeremy Artem, and izvoli. Gordon. Yeah, thanks for all Hvala vam. kind words. Hvala vam na It's vašim very lijepim much flattering. riječima. What Ovo I je want zaista to divno čuti. underline is Ono that što impact, želim the project naglasiti is so da big je and it projekt hits all these toliko different velik targets. This is partly i the reason imamo why zaista veliki Ilija, broj you said there are ciljeva hundreds i of kao što people je Ilija because rekao, we have imamo stotine to ljudi koji train the rade professionals and do a lot of jer jobs in the real morali sector smo in okupiti najbolje profesionalce koji će blockchain, development of napraviti sve all ono što these je AI, potrebno da AI blockchain everything, postigne ove and this rezultate. all summarizes in the way that we are moving step by Sve step se ovo in every zapravo direction and hitting these targets. sažima The last time u we had taj a smjer call, kretanja, svi we were zajedno u calling the istom plans smjeru as the things prema that we istim have already ciljevima. achieved, Zadnji and put kad sam some of bio the s vama plans for ovdje the na webinaru, upcoming podijelio sam s vama weeks neke planove za budućnost. both in I real sector and in Atleta network, kako we se have something tiče together today, to all the stvarnog news and svijeta, what has tako i happened. digitalnog sektora, Basically, we have danas got finalized a huge, možemo huge reći da smo finalizirali partnerships that veliko we were preparing partnerstvo for all the 6 months since the launch of the kojeg smo project, pripremali and 6 mjeseci od samog our početka, od A-team lansiranja has been projekta. traveling to Saudi Arabia, I and naš je tim otputovao u we have Saudijsku Arabiju, finalized news. gdje smo I zapravo feel that the finalizirali ovaj participant of ugovor. these actions will be the better person to tell about it Ali evo, oni koji su sudjelovali u ovim pregovorima, oni će vam to Dimitri. najbolje objasniti kako je to Yes, izgledalo u Saudijskoj Arabiji. the Evo, biggest Dimitri, probably news of the week is Manchester deal nevjerojatnije, with Saudi. najvažnija vijest One of the ovog funds, tjedna which je is da very smo close to uspjeli potpisati ugovor sa managing lead Saudijskom money Arabijom, from sa the world jednim funds fondom sifted down, koji upravlja and fondovima i the novcem, deal that we've signed is investicijama. to actually come into the Kingdom of Saudi Arabia and Došli build an smo do infrastructure that Kraljevstva will Saudijske Arabije kako bi create a izgradili lot of business around blockchain infrastrukturu sports itself. koja će We managed to podržati blockchain sell our sports. first title, which is Blockchain Sports Football, and the Dakle, XR imamo rolled blockchain sports into the football deal. i We've left some XR room to sell e-sports. motorsport and drift separately. Nakon toga So these are imamo still upcoming, and we motorsport have two i more trips drift already odvojeni. planned. One is going to Dakle, imamo happen još dva in projekta u planu. exactly a week's time. We're off U to Saudi sljedećih Arabia nekoliko again to tjedana, sign another deal, and then we're kada off ćemo to Saudi potpisati Arabia još jedan on the 15th ugovor, of October to i on sign za the further deal, 15. so all of which listopada, are kako bi potpisali i multi-billion-dollar druge projects, ugovore. Radi se which sve is o very, very exciting for više me because we are nekoliko delivering a lot milijardi that we're going to sell it well, dolara vrijednost whatever we vrijednih develop, paketa. whatever we've created. Is very attractive to the Sve Saudis, to and it's very što attractive mi to the radimo rest of the za region sad as well. se pokazalo kao So vrlo privlačnim za we have a Saudijsku little Arabiju. presentation Imamo that malu we prezentaciju svega put together onoga for the Saudis, and koju smo happy pripremili to share za it with you. Saudijsku So Arabiju, koju ćemo isto tako these are podijeliti the s vama assets da that we've built vidite. together, Ovo and su thanks to your zapravo investment, that thanks to the support of Limitless, ulozi, ovo je we've imovina managed koju smo to zajedno build sagradili. Zahvaljujući vašoj blockchain sports podršci, XR concept. blockchain We've je managed post, to put sports je together postao the izvrsan koncept blockchain sport football. We have the i digital kroz to smo platform, as you razvili may know, digitalnu as you platformu, remember. We have blockchain blockchain sports nogomet, media, which is the in-house PR blockchain men sports PR engine. We have medija. the live TV shows, Imat ćemo three uživo academies and a TV football club in showove, Brazil, tri and we have the akademije realistically trading za platform nogometaše u on Brazilu top of i this streaming ID trading platformu. platform. So all of that was wrapped into a single deal, Dakle, and we sve je to sold bilo just sklopljeno u jedan jedini ugovor 10% of that. i So when we talk about this, prodali the smo whole 10% set of svega assets, toga. this is our Dakle, kad global govorimo partnership, o ovome, and we ovom sold a local setu license imovine, agreement, ovo je which is naše only 10% of the deal. globalna vlasništvo i So prodali smo samo we can go to the next 10% na slide. lokalnoj razini. Our network of academies. Možemo ići na sljedeći slajd. Achievement is we've Dakle, managed to close this radimo more sa than našim akademijama. 200,000
applications to become Imali smo football 200 trainees in our tisuća academy. prijava We've chosen za around 750 750 u našim plus akademijama. best of the best Odabrali players that smo are training. We've managed to 750 sell some najboljih. players already. Neke od nogometaša smo uspjeli već i prodati, koji su već potpisali predugovore. We have to wait for them. Ne možemo potpisati konačne ugovore jer moraju čekati da napune 18 godina. Međutim, ti su igrači rezervirani od strane određenih klubova. Evo, upravo se imamo naše sugovornike iz 15 različitih zemalja. Imamo prekid na liniji, ne uspijevamo čuti što izgovara Dimitri, ja se ispričavam. Various partnerships kroz razna partnerstva koja smo uspjeli realizirati, kroz ona koja ćete doći, proširit ćemo našu mrežu i predložit ćemo, prezentirat ćemo našim kolegama iz Saudijske Arabije nove projekte i privući naše influencere, interes medija i šire javnosti, zato što imamo tehnologiju, metodologiju, međunarodnu izloženost i vizibilitet i sve to zajedno plus the e-sports, which is the next slide. E-sports, kojeg vidimo na sljedećem slajdu, sve smo to predložili da realiziramo u Kraljevstvu Saudijske Arabije. U njihovoj areni. U ovom trenutku, odmah nakon sastanka, rečeno nam je da je pripremljeno 82 milijuna dolara za e-sport. Imamo tu nogomet, drift, a nisam ni znao, ali drift je u Saudijskoj Arabiji zaista popularan. Jedan od članova kraljevske obitelji se bavi trkama u driftu. To je također vrlo zanimljivo lokalcima. Evo, prezentirali smo i naš laboratorij kojeg imamo u Moskvi, u Bjelorusiji, u Minsku. To je isto tako bilo vrlo zanimljivo i uzbudljivo. Evo, nastavit ćemo razvijati sve ove aspekte i mislim da je konačni cilj da postignemo od Saudijske Arabije da stignemo na njihovu burzu kao i na londonsku burzu. Dakle, za sve one koji budu zadržali svoje vlasništvo, svoju imovinu u blockchainu, sigurno će biti velika mogućnost rasta. Dakle, nije to samo jedan trenutak rasta, nego to dugoročni plan za razvoj. Kada gledamo viziju naše nogometne akademije u Saudijskoj Arabiji, promovirali smo i prezentirali smo tri solucije kako bi nastavili sa izradom naše mreže. Naša mreža će nastaviti raditi na onome što smo izgradili, ekspandirat ćemo se, proširiti ćemo naše kapacitete, što je vrlo zanimljivo. To zaista je jedinstvena prilika koja se nikad prije nije pojavila. Jedan od klastera koji smo predložili, vidimo to na sljedećem slajdu, to je samo jedan evo, od koncepata. Evo, predložili smo da izgradimo 3000 domova, dakle, vila, luksuznih vila, zgrada. Za sve one koji će raditi na akademiji, koji će trenirati na našim nogometnim akademijama i svi oni koji će surađivati s njama,
kako bi ovdje mogli živjeti, dijeliti svoje iskustva. I još jedan dio, to je onaj komercijalni dio. Evo, to ćemo pokušati izgraditi u 15-minutnom gradu, tako da svi oni koji žive u ovom dijelu grada imaju sve na raspolaganju u krugu od 15 minuta. Ovo je bilo zaista prihvaćeno s velikim uzbuđenjem i osobe koje su bile tamo i zamjene direktora BF fonda, jednog od najvećeg fonda u Saudijskoj Arabiji. Which is only $925 billion. And 920 milijardi dolara već su investirali. Purpose funds for different projects. And they immediately proposed to create a fund specifically for blockchain sport and raise. I to je upravo za blockchain sport i sav novac će biti za tu infrastrukturu da vam pomognu da pokrenemo blockchain strukturu i da se počnemo širiti na svjetskoj razini. To će biti oko 100 milijuna dolara PR novca za nas, tako da možemo pozivati sve više ljudi da nam se pridruži, influencere, stručnjake i investitore iz vanjskih regija. Ono što mi tražimo, pokušavamo postati središnje čvorište u Saudijskoj Arabiji i imati suradnike koji će izgraditi sve te zgrade i plan je da se sve to završi u roku od 3 godine, tako da možemo početi prodavati nekretnine, da ih možemo iznajmljivati, tako da možemo početi stvarati cash, gotovinu, novac za nove projekte i akademiju. Naš PR tim je velik kroz naše ambasadore. Plus social media, koji su prikupili otprilike 310 milijuna sljedbenika. Tu možemo stavljati naše obavijesti, sve ono što radimo, sve sadržaje koje imamo i proširit će se, vidjet će ih jako puno ljudi, svi programi koji su prisutni, sada pokušavamo spojiti i države, vlade da rade u Brazilu sa ministarstvom sporta, u Bjelorusiji, u Saudijskoj Arabiji također surađujemo sa državnim jedinicima, tako i u drugim zemljama. Pomažu nam jako puno u našem poslu, koriste i naše veže, našu izloženost da njima pomognemo da dostignu svoj cilj. I na samom kraju je platforma za trading, dakle digitalna ID trading platforma. Iz Saudijske Arabije imat ćemo prvu licencu ove vrste koja će pomoći da se monopolizira ovo područje i nadamo se da ćemo onda to pretvoriti u veću platformu i nastaviti i sa radom. Naš razvojni plan, vidjet ćete na sljedećem slajdu, bit će prikazano kako mi vidimo ovaj razvoj. Planiramo imati središnju akademiju, a oko akademije ćemo imati stambene jedinice. Kroz ovaj naš in-house PR odjel, tu ćemo prodavati nekretnine čim se krene sa izgradnjom. Nećemo morati čekati 3 godine da krenemo sa prodajom. Također ovu ID platformu ćemo ovdje dovesti. Tu će i naš PR ured se baviti time i upravljati na samoj platformi koja će i promovirati naš blockchain.
I to će nam pomoći da postanemo prepoznatljivi. Kroz druge projekte ukupno imamo otprilike milijardu sljedbenika. Imamo od nedavno timove iz drifta i motorsporta, što su velike, veliki broj sljedbenika. 2034. svjetsko prvenstvo i 2037. Azijsko prvenstvo također će biti uključeno. Oni nas vide kao jako dobar potencijal da razviju lokalne sportove, lokalni nogomet i da stvore jedan tim koji će stvarno 2034. godine moći se natjecati na svjetskoj razini. Tu se pokazuje da stvarno nam one najviše razine stvarno vjeruju. I kako se kaže, zajedno ćemo stvoriti novu digitalnu ekonomiju. Didovski, ministar blockchaina, kako je objašnjavao, da kroz atletu, kroz blockchain gospodarstvo će se širiti i pomoći će da se generiraju još veća sredstva i novac. To smo govorili na našem posljednjem eventu koji smo imali, a i u našim događanjima. Prije nego što predam Andreju, htio sam samo reći da neki članovi naše zajednice su već vidjeli ovaj video, ali htio sam vam pokazati jedan kratki dio ovog videa kada ste potpisivali ove papire, zbog toga što smo jako puno govorili o našim planovima, govorili smo o njima, sada smo već došli do onog trenutka kada potpisujemo zaista dokumente, papire i idemo prema sljedećoj fazi. Htjeli smo sa našom zajednicom ovdje podijeliti samo ovaj video. Mislim da su neki možda već vidjeli, ali mislim da će svakako svima biti zanimljivo da pogledaju ovaj video. Can you guys see? Yes, try to play. Možete li vidjeti? Evo, možete pokrenuti. Drago nam je da smo postigli dogovor, da smo ovdje svi zajedno, da ćemo surađivati u budućnosti. Jako smo sretni što možemo objaviti ovo naše partnerstvo, ove naše investicije i obvezat ćemo se da razvijemo sportsku infrastrukturu, klaster sportske infrastrukture i napokon možemo naći mjesto gdje se možemo svi zajedno spojiti. Ja znam da naša tehnologija i vaše povjerenje zajedno mogu dati izvrsne rezultate. Hvala vam. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Yes. Look at me. Yes. Ah, brother. Put our trust on Allah. Vjerujemo u Allaha i vjerujemo da će nam Allah pomoć. Ovu tehnologiju ćemo ovdje primijeniti u Saudijskoj Arabiji. Kako ste to uspjeli? Pa proste ludi, svaka čast. Oh,
that's it. I think enough. Evo, for to je kratki video. Mislim da je dovoljno cool. za sada. Artem, and before you pass it to Andrej. Prije nego što dajemo riječ Andreju, stvarno izvješća za medije su godovi, bit će objavljeni kroz nekoliko dana, moćemo dati nacionalnim svjetskim medijima kroz nekoliko dana. No, rekli ste da ste već ste odobrili nešto, je li tako? Je, sve je spremno. Finalizirali smo sve i upravo Limitless zajednica je prva zajednica koju mi sve to govorimo, tako da ste vi ovdje prvi koji znaju, ali izvješća za medije će biti spremna tijekom sljedećeg tjedna. Podijelit ćemo s vama sve što imamo, sve što radimo. Biće i na japanskom. Japanski mediji će biti uključeni, mediji u SAD-u. Podijelit ćemo sve također i sa našim zajednicama čim to bude se pokrenulo. To je jedan od tri ili četiri ugovora koje ste vi potpisali u Saudijskoj Arabiji za različite projekte, je li tako? Možda Dimitri zna koliko različitih ugovora smo do sada potpisali. Potpisali smo prvi od četiri, bit će ukupno četiri ugovora koja ćemo napraviti, gdje ćemo se razvijati u tom smjeru. Pokušavam što je moguće više dobiti iz ovih naših ugovora, svaki put sve više i više. Dakle, to je na Al Arabiji, ne samo u Saudijskoj Arabiji, najveća televizija, ne samo u Saudijskoj Arabiji, nego na cijelom Bliskom istoku, bit će i tamo uključeno, dakle ne samo na svjetskim medijima, nego i u Saudijskoj Arabiji na arapskom jeziku, pa možda nam možete i prevesti da možemo pogledati na engleskom, stvarno jako zanimljivo. Ono što je važno je all of this is going to be extremely sve će ovo biti sve će ovo biti jako zanimljivo, donositi jako puno pozornosti na atletu. And before it happened, we already have the numbers. Prije nego što se to desi, već imamo brojeve na koje smo jako ponosni. To će dodatno potaknuti sve ono što mi radimo. Stvarno jako zanimljivo i želim sve pozvati. Imamo preko 2000 ljudi danas ovdje na ovom pozivu. Možda jedan od najvećih blockchain sports poziva koje smo imali. Edward i ja smo sada odlučili upravo tijekom ovog poziva da ćemo objaviti na kraju ovog poziva. Nemojte propustiti kraj ovog poziva. Imamo stvarno jako zanimljivu objavu koju ćemo vam dati na samom kraju, a idemo sada kod Andreja. Andrej, da čujemo, ministar blockchaina. Well, that was some news. I'm happy to hear all of that. I'm not sure how I'm going to follow that. Super vijesti, ne znam kako ću ja sada nastaviti s tim, ali evo da pozdravim sve. Ovo je moj prvi put ovdje u Japanu. Evo, ovo je bio moj prvi put u Japanu i zaista sam bio zahvalan svima vama što mi je omogućeno da budem dio svega ovoga. Počet ću sa nekim statističkim podacima, onda ćemo kasnije nastaviti dalje. Sad ću podijeliti svoj ekran da možete vidjeti. Okay. All right guys. So, I mean, we all know that Olympia has been alive. Svi znamo da je Olimpija krenula u živo i ovo su brojke koje smo vidjeli na stageu. Kad smo 28.8. bio na stageu, vidjeli smo više od 11 milijuna transakcija, više od 450.000 walleta i više od 3750 malih ugovora. Pametnih ugovora. Što se dogodilo među vremenu? Dakle, od kad smo bili tamo i bili na WebExu,
Dobili smo 44.000 i još nešto više povezanih voleta i to je zapravo najveće povećanje koje smo primijetili. Imamo gotovo 1,1 milijun transakcija više i zaista puno više ostvarenih pametnih ugovora. Kao tehnolog i zaista ljubitelj brojki tehnologija, vidjeli smo kako se zapravo stvari odvijaju i kako se iskorištavaju u samoj mreži. Međutim, nije to sve. Ima još uzbudljivih stvari. Kada govorimo o ovom programu, imamo i ambasador program i grant program. To je sve krenulo 28.8. nadalje. Evo, imamo, nismo imali vremena da sve te prijave provjerimo. Imamo pet novih odobrenih programa stipendiranja i to nam omogućuje da budemo prisutni i sve se odigralo u našu korist. Zahvaljujem, evo, Bogu da se sve ovo dogodilo i ja sam toliko ponosan na naš tim i na sve. Svi oni koji nisu bili u mogućnosti sudjelovati, biti će tako puno sadržaja koje ćemo podijeliti s vama. Pojavili smo se u 8 globalnih i lokalnih tiskovnih objava i organizatori su nakon svega toga došli do nas i pitali nas, to je bilo fantastično, kako ste to ostvarili, kako ste izgradili ovo, ono što je Edward spomenuo ranije. Ako želite ići daleko, morate ići svi zajedno, dakle, svi zajedno smo na ovom putovanju. Mi idemo i brzo i daleko i zato vam se zahvaljujem svima. Ono što želim još uvijek još i dalje podijeliti s vama, to su naši partneri. Ovo je prije eventa, imamo 110 ugovora koje smo potpisali, neke imena i vi poznajete, ali nakon ovog eventa imamo 27 novih partnera koji su već potpisali i drugi još uvijek dolaze. Nismo još uspjeli sve ugovore niti potpisati. Dakle, event u Japanu je bio zaista fantastičan, toliko nevjerojatno fantastičan. Evo, neću više dijeliti ekran, nego ću nastaviti, evo, vidite sada mene. Dakle, bilo je fantastično da smo da su nam se obratile medijske agencije i vrhunske razine. Pitali su nas kako možemo surađivati. Dakle, kasnije ćemo govoriti o njihovim imenima, ali oni koji su bili tamo znaju. Evo, pozivam vas sve u Limitless. Ako budete voljeli doći na neke od naših eventa, dođite, upoznajmo se. Evo, danas je 31.8., barem tamo gdje se ja nalazim, i uskoro imat ćemo lansiranje na televiziju. Bili smo toliko zauzeti, radili smo jako puno i biti ćemo prisutni online i u cijelom svijetu. Želimo sudjelovati na različitim eventima svakoga mjeseca. Ako možete, zaista bi nam bilo drago da dođete da se poznamo. Evo, mislim da je ovo bilo zaista brzi sažetak. Nadam se da su prevoditelji uspjeli sve prevesti jer sam zaista brzo pričao. Ali mislim da sam rekao sve što sam htio reći. Jedino još samo da dodam nešto. Evo. Sreća na strani onih hrabrih, a isto tako i sloboda, i to je zapravo budućnost našeg projekta. Također želim spomenuti da smo već ušli u StageNet i sa svim našim partnerima uspjeli smo to učiniti nešto ranije nego što je to bilo planirano. Dakle, da, naravno. Kako smo prešli sa testneta na mainnet, svi naši partneri su imali priliku da prebace infrastrukturu na mainnet. StageNet je zapravo mainnet koji nema pristup javnosti. I u međuvremenu moramo sve ponovo testirati kako bi utvrdili da sve funkcionira savršeno. To je jednostavno procedura koju moramo pratiti i svi naši partneri koji će od sada nadalje potpisati ugovore, oni moraju imati svoju infrastrukturu već postavljenu. Wow.
100%. Yeah. Thank 100%. You. Thank you, Andrei. Hvala, Andrej. No, this is powerful news, Andrej. I mean, we ovo je zaista moćna vijest. Evo, prešli smo iz Saudijske Arabije u Tursku. Evo sad, kako je bilo sa japanskom kulturom? The community in Japan, guys, zajednica u Japanu je, ne mogu vam reći koliko je bilo to uzbudljivo i lijepo. Neki su bili s nama u našoj kabini, razgovarali sa ljudima koji su dolazili interesirati se za naš projekt. Objašnjavali su zajedno s nama sve ono što je trebalo reći o našem projektu. I evo, možete po mojoj kosi vidjeti kako je sve prošlo na kraju. Yeah. You probably got the biggest support. Vjerovatno, evo, imaš atleta, blockchain je dobio veliku podršku na summitu sa cijelom ovom velikom zajednicom koja je podržavala sve ove projekte. Tako je. Bilo je to toliko moćno da su nam dali jedini štand koji je imao 7 ili 8 ljudi iz osiguranja koji su pazili na naš štand i osiguravali pristup i stvarali redove. Evo, odlučili smo da ćemo tijekom ovog webinara, imamo jako puno poruka koje nam dolaze od lidera, čak i sada tijekom ovog webinara i tijekom proteklih tjedana, da svi oni, evo, sad smo se dopisivali ja i Alex i da odlučimo koliko možemo to brzo realizirati. Dakle, imamo zajednicu ljudi koji su svi zaista napaljeni za ovaj projekt. Neki koji nisu uspjeli iskoristiti priliku prije zadnjeg dana 16.8. i neki su zaista htjeli to učiniti, napraviti upgrade. Ali dvije važne najave za danas. Dakle, atleta tim će objaviti Atla Coins na različitim u različitim paketima tijekom rujna i davati će zajednici blockchaina mogućnost da sudjeluju u svemu tome. To je zaista važna marketinška akcija, važna za pre-launch, bit će samo coini dostupni. We said, well, you know, we have this decision okay. was already made prior to the ovu. So we have a launch pad. Odluku smo već donijeli ranije. Imamo 10.000 registriranih osoba na launchpadu i želimo u tome sudjelovati. Sljedeći tjedan launchpad će lansirati Atla Coins sa prilikom za sve one koji nisu mogli do sada da to kupe unaprijed. I dok vam dođu drugi detalji, ovo će biti zaista snažna, velika prilika za sve nas. Ono što smo danas odlučili tijekom ovog webinara zapravo ima smisla. Ponovo ćemo otvoriti founder pakete od sada pa sve do kraja sljedećeg tjedna, do nedjelje sljedećeg tjedna. Dakle, 7-8 dana oni će biti na raspolaganju. Dakle, do sljedećeg tjedna imat ćete ponovo otvorene founder pakete, osnivačke pakete, to će svima dati mogućnost da osiguraju da mogu napraviti upgrade. There are 100 million Atla coins in the champions pool. Će biti dostupno u Legends poolu. Možete zaraditi bonus shares i nastaviti sa ovom promocijom. I možete nastaviti raditi sljedećih 7 dana i povećati količinu dionica koje ste zaradili. Evo, tijekom ovog kola danas, tijekom ovog webinara, nema razloga da ne nastavimo. The more
capital they have right now. We know what their need is. We know it. We have an opportunity right now to create. Sada imamo priliku stvoriti dodatnu podršku samom projektu i stvarno biti jedna dodatna pogodnost našoj zajednici. Web stranica će biti uživo stavljena limitless.io. Cijena će se nastaviti, bit će produljena. Dobivam poruke upravo sada od lidera koji su stvarno davali ljudima posljednju priliku da iskoriste ova čvorišta na Atleta blockchainu, da imaju royalty sa svih blockchain sport projektima. Koja velika prilika za sve. The launchpad, the uplift launchpad. I tu ćemo imati launchpad koji ćemo lancirati i naše coinove. Volite ovakve stvari, to je stvarno izvrsna prilika, moći ćete sudjelovati. Imamo platformu, na platformi ćemo moći iskoristiti čak influencere. But I have a big influence of people in the crypto world who love to to su ljudi koji su stvarno htjeli rano kupovati coinove i to će biti izvrsna prilika za rast. Edward, Ilija, evo ja sam stvarno uzbuđen da smo napravili ovu odluku, da smo donijeli tu odluku. Imam jedno pitanje. Andrej, još uvijek imamo izmjene, razmjene 25. rujna. Što to točno znači? Pa to je dobar datum. Vidjet ćemo koliko će se brzo naši partneri integrirati. To je kako ja gledam na stvari. Bez obzira na što se desi, u listopadu Limitless ide sa svojim coinom u trening. Sushi swap ili nešto drugo, dakle moramo osigurati da oni svi rade. I još jedno, još jedno pitanje. Definitivno nismo to očekivali sve dok Dima nije nam rekao. We jumped on a call, Ilija could not connect it, so he had no idea. Ilija se nije, nije mogao spojiti, nije znao što će, što će biti. Jer Ilija je taj koji će, koji će nakon toga slijediti, ali evo, na kraju nam se uspio pridružiti. Ono što je važno, najvažnija stvar što moramo razumjeti, ne možemo otvoriti nakon toga tih exchange-a. Nakon 25. rujna ili otprilike te neke dane, kada krenemo sa exchange-om, neće više moguće. Dakle, nećemo moći ponovno otvarati. Dakle, ovaj tjedan, kroz sat vremena ćemo otvoriti i kroz 7 dana će biti otvoreno paketi, launchpadovi, launchpad. To je posljednja prilika sa svim ovim što znam, dakle sa sve partnere, da znamo što se dešava. I to je upravo razlog zašto smo vam uspjeli, zašto smo htjeli vam dati ovu još jednu priliku. To je stvarno još jedna zadnja prilika. Edward, to znači da imamo još jednu priliku da smanjimo ih onaj, ono vrijeme zadržavanja. Tako je, imamo 70 milijuna, stvarni cilj je bio 90 milijuna. If you're talking about ako govorite o lock-up period, ideja bilo da se smanji sa 36 mjeseci na 18 mjeseci, tako da svi još uvijek imaju priliku, posebno za Champions i Legends, ako stvarno pogurate tijekom ovog tjedna do nedjelje, 100 milijuna coinsa koji imaju Legend i 100 milijuna koji su kod Championa, ti coini će se koristiti kao što smo obećali na početku. Dakle, zamislite to kao jedno produljenje cijele ove promocije.
the PowerPoint there. So some of this is outdated. Evo imam PowerPoint, tu ćemo vam pokazati ono je što smo sada spominjali. Fali nam otprilike 90 milijuna da dođemo do tog cilja od 90 milijuna. Tada će se smanjiti unlock period razdoblje za sve na 18 mjeseci. To je velika prilika za nas. Ne da samo iskoristim ovu priliku. Znate li koje su brojke bile 16. kolovoza? Na kojem broju smo bili? Na 50 milijuna smo bili 8. kolovoza, jer smo došli do 70 milijuna. Blizu smo. Blizu smo. Znači, otprilike nam nedostaje 21-22 milijuna. Ajmo to pogurati malo. Ajmo otključati ovaj period unlock razdoblja od 18 mjeseci umjesto 36 da bude. Inicijalno smo rekli da ćemo to pokrenuti na našem launchpadu, ali danas smo rekli da ćemo nastaviti sa founder packom, da ćemo svima dati mogućnost da iskoriste ovu energiju koju imamo. Paketi za no i za foundere, sjetite se, imate 100 milijuna atla coina koje se nalaze u ovom poolu, imate dvostruke udjele za svaki champion level koji dostignete. Sve se to nastavlja. Ono što ste imali nastavlja se tijekom sljedećih 7 dana. Jako puno vas je bilo blizu u ovom sljedećem udjelu. Imate priliku da zaradite duple udjele u ovom champion poolu i da otključate još neke dodatne pogodnosti za nove projekte također. The breakage imali smo pool. Još jedan pool, takozvani breakage pool. Isplaćivat će također i dalje. Otvorit ćemo opet sve. Breakage pool kreću također. Breakage pool ovaj tjedan se otvara, bit će otključen. Imaćete mogućnost zaraditi i tu. Mislim da je to sve i stvarno moramo sada ovo pogurati. Idemo, krenimo, moramo dostići ovih 18 mjeseci za otključavanje i dajmo priliku svima, možda oni koji nisu mogli iskoristiti priliku, sudjelovati tijekom kolovoza. Imamo još 7 dana dostupni. Ja sam upravo sada timu rekao ove vijesti i oni su šokirani, recimo da su pali sa stolice kada su čuli ovo što će se dešavati. Vjerujemo stvarno u vas, vjerimo u ove projekte kao zajednicu. Dobivam toliko poruka od lidera, iskaču mi poruke sada ovdje. Mi stvarno vjerujemo u vas, vjerujemo jako puno u vas. Situacija u kojoj se trenutačno nalazite je takva da je potreban kapital, kapital je dodijeljen i oslonit ćemo se na ovaj launchpad model. Otključat ćemo ovo za sve upravo sada. Dajte nam sat vremena, evo, i bit ćemo live platforma, će biti uključena live. Dobivam stvarno jako puno poruka od top lidera. Izvrsan pokret, ovo je stvarno velika stvar, hvala vam. Mislimo da je ovo stvarno izvrsna prilika i jako dobar timing zbog toga što ćemo nakon ovoga pokrenuti naš novi crowdfunding na regionalnom događanju u Kaliforniji. Sljedeću subotu ćemo to i nagovijestiti. Novi crowdfunding projekt će biti u rujnu. Imamo jako puno prilika. Ajmo sada maksimalizirati sve ove prilike. Iskoristimo sve snage koje imamo da postignemo to. Ono što vam želim reći o Blockchain Sports timu. Tim stvarno daje 100% njihove moći. Ja nikad nisam vidio ekipu koja tako radi. Lideri, naravno,
hard, as dedicated, su oni koji to sve vode, ali stvarno Dima, ono što Dima radi, njegov fokus na sve to, to je stvarno prenio tu svoju snagu u tim s kojim radi, isto kao i Dimitri, isto kao i Andrej i stotine drugih ljudi koji doslovno svu svoju snagu su unijeli u ovaj projekt. Želim reći zajednici, ajmo sada isto napraviti tijekom sljedećih 7 dana, uključimo sve svoje snage u ovaj projekt, dajmo ovaj zadnji potisak ovom projektu kao zajednica i ja sam stvarno siguran, pozitivan, nikad nisam bio toliko siguran i uvjeren u neki projekt. Uspjeh koji ćemo imati zajedno s ovim projektom, zajedno smo svi unijeli naše snage ovdje. Blockchain sport stvarno donosi sve svoje snage kao razvojni tim i kada se to pokrene 25. rujna i kada se pokrene u živo live u listopadu, bit će stvarno zadivljujuće ono što ćemo imati u listopadu kada to sve pokrenemo. I krenut ćemo sa videom. Ja dobivam poruke stvarno ovdje od lidera da im damo snimku ovog videa što je prije moguće, tako da osiguramo da im što prije damo ovaj video da vide. I još nešto sam htio dodati. Imamo dosta ljudi kojima je jako malo nedostajalo da budu u liderima. I tu ćemo također dati im priliku da se to dostigne, da dostignu to. Znam da jako nekoliko ljudi, malo im je nedostajalo i stvarno će biti divno što će imati priliku. Sada ćemo objaviti sljedeći tjedan ili kroz 2 tjedna lokaciju za sve. I idemo zajedno. Zajedno nastavljamo. Stvarno, ovo je stvarno velika stvar. Nije samo naša zajednica. Zaista imamo veliku zajednicu općenito koja nas podržava. Izvoli. Upravo to htio sam samo još zahvaliti svima što ste bili ovdje s nama i krenimo, pokrenimo sve ovo, gurajmo i nastavimo u ovom našem projektu. Hvala svima. Izvrsno je bilo vidjeti vas. Pozdrav svima. Hvala svima. Pozdrav.